Drago mi je što smo danas opet uspjeli okupiti ovdje puno ljudi iz njemačkog gospodarstva, a iz hrvatskoga start-upove, iz IT branše i različitih drugih branša, iz kemijske industrije. Tako da smo uspjeli zbilja puno novih tvrtki spojiti, tako da nam je to veoma uspješno bilo i danas. Više nego sretni smo u tome što uspijevamo već punih 16-17 godina spojiti veliki most između Njemačke i Hrvatske i spojiti ta dva gospodarska područja, i to je ono što čini Hrvatski gospodarski savez i zbog čega postojimo. Raduje nas isto što ove godine imamo mogućnost etablirati po prvi puta sajam Reexpo, gdje želimo baš potići ove investitore da dolaze i investiraju i pokažu u Hrvatskoj što je moguće još u investicijama. Drago mi je svakako pružiti svima tu mogućnost i pokazati ne samo u nekretninama, nego i drugim mogućnostima investicije, greenfield, brownfield investicije, što bi sve moglo biti bolje i uspješnije da Hrvatska još jače i bolje diše. Hvala.